Takav su program u Županijskom crvenom križu krenuli osmišljavati, no kako nisu imali egzaktnih podataka, najprije su ove zime na bazenu testirali 262 šestogodišnjaka iz 15 istarskih vrtića. Mi smo došli do zaključka da otprilike 40% djece uopće ne zna plivati, dok otprilike 20 do 25% možemo reći da zadovoljavaju nekakve minimalne okvire kao znanja plivanja, dok 30% možemo reći da su baš po kriteriju plivači. Cilj nam je u stvari razviti nekakav program koji bi pridonio na razini sigurnosti naše djece u Istarskoj županiji prilikom boravka blizu vode ili u samoj vodi. Među šestogodišnjacima sada je još uvijek puno nesigurnih. Čak je 30% testiranih i kod najjednostavnijih aktivnosti pokazivalo strah od vode. Samo je 30% šestogodišnjaka u bazenu uspjelo samostalno isplivati 10 metara, a pod vodu ih se usudilo zaroniti tek 15%. Mislila sam da će to biti puno bolje, ali ja sam recimo možda i subjektivna jer sa svojom skupinom je bilo prilično su bili snalažljivi i pokazali su jako dobre rezultate, tako da sam se iznenadila, nisam mislila da će biti tako recimo poražavajući. Kako se danas moglo čuti, mališani su boravkom na bazenu bili oduševljeni, pa bi očito aktivnosti na vodi za djecu predškolske dobi trebalo biti više tijekom ljeta, ali i zime. Mi znamo da u Istri nemamo javnog bazena koji bi vjerojatno bilo puno lakše prilikom organizacije, znači bazena i svega što treba u tom bazenu prilagoditi djeci, znači dobiti bazen na korištenje, pošto znamo da hotelski su bazeni više usmjereni na njihove goste i da naravno prvenstvo imaju sami turisti koji borave u hotelima. Ostalih resursa Crveni križ ima, jer njihovi su volonteri ovoga puta pružali stručnu pomoć, a u testiranju su sudjelovali članovi kluba Spasilaca na vodi zajedno s predstavnicima policije. Svih namjeravaju uključiti i u budući projekt Sigurnosti na vodi. Naša ideja je u stvari osmisliti jedan sustavan program koji bi se ponudio svim vrtićima i naravno kad bi se na osnovu svih rekli bi ono parametra koje moramo uključiti u taj projekt, znači od financija do svega i organizacije same, znači ponuditi ga vrtićima i na taj način djecu našu već u predškolskoj dobi naučiti o savladavanju vještina u vodi da oni sigurno mogu kasnije na neki način boraviti bilo di u vodenom okružju. Da je takav program Istri potreban, složili su se i svi na današnjoj prezentaciji rezultata testiranja u Pazinu. Prije polaska u školu, ako već ne zna plivati, svako bi dijete, posebno ovdje u Primorskoj županiji, uz vodu i na vodi trebalo biti sigurno.